o svim ovim dinamičnim političkim okolnostima. Razgovaramo sa Bertom Šalajem, profesorom s Fakulteta političkih znanosti. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Sada da smo maliciozni, rekli bi treća sreća, vidjeli smo ovim primjerima. Do sada je dva puta Damir Krstičević mahao tom ostavkom. Sinoć nakon ove tragedije pored Zemunika podnio ostavku, ostavka je prihvaćena. Slična situacija dogodila se i početkom ove godine kada smo imali također dvojicu mrtvih pilota isto u nesreći. Tada ostavka se uopće nije spominjala. Koliko je ona u ovom trenutku uvjetovana činjenicom da idemo uskoro na izbor? Pa ja mislim da se ostavka ni u ovom trenutku ne bi ozbiljno razmatrala da sam ministar Krstičević na jučerašnjoj konferenciji zapravo nije izašao s tom idejom da treba podnijeti ostavku i onda poprilično, da tako kažem, stavi u nezgodan položaj aktualnog premijera koji se priprema za izbore. Damir Krstičević mu je vrlo važna osoba i sad bi zaista izgledalo, čak bih rekao i pomalo tragikomično, da treći puta ostavka koja je ponuđena bude odbijena i da ministar i dalje, dakle, nakon što je sam rekao opet da podnosi ostavku, da ponovno ostane na svojoj poziciji. Iz onoga što je danas premijer govorio, čini se da on, da tako kažemo, prihvatio ovu ostavku računajući na neki budući politički angažman Damira Krstičevića. Ponavljam, on je za njega vrlo važna osoba. Sjetimo se da je Damir Krstičević bio voditelj izbornog stožera Andreja Plenkovića na unutarstranačkim izborima u HDZ-u. On i ministar Tomo Medved su dakle ljudi koji na neki način čuvaju ta leđa s desna Andreju Plenkoviću, jer za Damira Krstičevića i Tomu Medveda ne može se baš reći da su oni neki jugonostalgičari, briselske čate ili slične uvrede koje jedan dio desnice upućuje Andreju Plenkoviću. Tako da ja mislim da je sad ovo što se danas dogodilo, vidjeli smo da premijer Plenković nije bio jako sretan sa ovim događanjima i ovo je zapravo bilo saniranje štete. Prihvaćamo ostavku zato da ne bih u budućnosti na izborima imao većih problema kad je već tako kako je. E, sada ostalo je možda visjeti u zraku. Premijer kaže da je dalje računa na Damira Krstičevića. Vi ste spomenuli, a i on je sam spominjao koliko su bliski i ne samo da su suradnici u vladi, nego su i prijatelji. S druge strane, izbori jesu pred vratima. Znamo da se sigurno računalo na Krstičevića u 10. izbornoj jedinici. Čini mi se da je on osvojio odmah nakon premijera i najviše preferencijalnih glasova na proteklim izborima. Mislite li da ta politička budućnost će ponovno biti aktivirana već na ovim izborima ili će ipak sada Damir Krstičević neko vrijeme, uvjetno rečeno, biti u toj političkoj hladovini pa će se već pojaviti u nekom trenutku? Pa to mi je u ovom trenutku stvarno teško procjenjivati jer sam premijer nije previše rekao o današnjem sastanku sa ministrom Krstičevićem, osim što je rekao da naravno računa na njega. Ako će izbore biti početkom srpnja, kao što se najavljuje, onda se čini da je to premalo vremena da se sve ovo zaboravi i da, tako kažemo, ministar Krstičević, sad već bivši ministar, se odmori od svih tih političkih turbulencija koje su njega poprilično emocionalno pogodile. Tako da mi je stvarno reći, očito je da Plenković računa, Krstičević nije jedan od onih koji su odbačeni, koji više nemaju šanse u HDZ-u kao što su Kuščević i neki drugi, ali hoće li to biti na ovim, već na ovim parlamentarnim izborima ili će se on priključiti nešto kasnije, to stvarno ne mogu, jer da bi to mogli odgovoriti trebali bi detaljnije znati sadržaj današnjeg razgovora. Kako komentirate reakciju predsjednika države, kojom slučaju i vrhovni zapovjednik oružanih snaga, rekao da on zbog ovoga što se dogodilo ne bi tražio Krstičevićevu ostavku. S druge strane, spominjali su se tu izbori, vidimo da Milanović također na neki način je dao poruku da bez obzira kada HDZ, odnosno vladajuća većina, odlučila raspisati te izbore, da on tu neće biti nikakav kamen smutnje, niti će pokušati na bilo koji način to odugovlačiti. Pa gledajte, što se tiče ministra Krstičevića, meni je nekako, poznavajući Milanovićev odnos prema ministrima, takva reakcija bila očekivana. Što se tiče datuma raspisivanja izbora, tu je istina, a to su, oko toga su se složili danas, iako su se oko drugih stvari častili lijepim izrazima, oko ovoga su se složili i predsjednik države i premijer, da zapravo predsjednik države nema tu neki veliki manevarski prostor. Nakon što se parlament raspusti, njemu zapravo na raspolaganju će biti 3 ili 4 nedjelje za koje će moći raspisati izbore. Dakle, to je
jasno ustavno definirano i sad da li će to biti prva, druga, treća ili četvrta od tih mogućih nedelja, to je jedini Milanovićev taktički manevarski prostor, ali on, kao što je sam Milanović danas rekao, on nije prevelik. Tako da u tom odnosu, o kojem možda možemo reći nekoliko rečenica, paradoksalno je da se oni oko stvari u kojima na neki način dijele formalne ovlasti, da se oko toga jako dobro slažu, a da se ne slažu oko nekih drugih stvari. Spominjali ste već danas i ove riječi koje su izmijenili i jedan i drugi. Kako gledate uopće na potrebu da predsjednik države i s druge strane predsjednika vlade imaju potrebu na taj način se obračunavati riječ na riječ? Spominjali su se tu i majke i očevi, nešto što se zapravo vuklo iz one kampanje prije 4 godine. Čemu ta potreba? Kažem, sami s jedne strane govorite o tome da ova suradnja na bitnim stvarima funkcionira, dakle da tu i predsjednik države ne stvara nikakve probleme, a s druge strane imaju potrebu zauzimati taj javni prostor na ovaj način. Pa gledajte, to je zaista jedna paradoksalna pomalo situacija. Premijer Plenković govori o tvrdoj kohabitaciji, ali ta kohabitacija se za sad zadržava na retorici. Kad pogledate ove stvarno važne političke sadržaje, a to je recimo imenovanje načelnika glavnog stožera, oružanih snaga i još neke stvari. Tako, onda oko tih stvari ili imenovanje određenih veleposlanika ili, kao što se najavljuje, imenovanje ravnatelja sigurnosno-obavještajne agencije, oko toga nema uglavnom spora i oko toga se brzo dogovore. Ovaj današnji sukob, pa i ono što mu je prethodilo, za mene je jednostavno jedan bezsadržajni politički teatar u kojem dva glavna lika, predsjednik države i premijer, pokušavaju jedan drugom dokazati da je zapravo jedan od njih najveći politički frajer. Pa se onda časte kaže, pa zamislite, predsjednik vlade kaže predsjedniku države da laže, a predsjednik države kaže predsjedniku vlade da je on politički mekušac, da je cendravac, da stalno zapomaže, pa se onda, kao što ste vi rekli, u tu njihovu retoriku uvlače i roditelji. I sve u svemu, to je jedna rasprava bez stvarnih političkih sadržaja i, ono što je još važnije, bez stvarnih političkih implikacija za razvoj političkog sustava. I ono što je naravno medijima zanimljivo jest takva retorika, jest ta konfrontacija na razini retorike, ali ja osobno nemam ništa protiv da nas povremeno uveseljavaju ovim svojim političkim egzibicijama, dok god ove druge važne stvari vezane uz obrambeni sustav, sigurnosni sustav, politički sustav, dok god one funkcioniraju, neka se njih dvojica natječu za prvo mjesto najboljeg političkog frajera u Hrvatskoj. Vidjet ćemo kako će ići ta utakmica. Na ono što slijedi je svakako utakmica za parlament, dakle za novi sastav parlamenta. Posve izgledno da je HDZ odlučio da ti izbori budu u srpnju. Ipak javno ne komuniciraju ne samo datum, nego ni mjesec. Dakle, vidimo da se tu stalno pozivaju na dobru epidemiološku sliku. Ona jeste za sad dobra. Danas imamo možda ovaj povišeni broj slučajeva zbog ove situacije na Braču, ali to nije onaj klasični rast broja zaraženih kakvi smo imali na početku pandemije. Dakle, i sami epidemiolozi, doduše oni jesu svi, kako znamo, članovi HDZ-a, kažu da je ovo dobra epidemiološka slika da se sada raspišu, odnosno da se ide na izbore. Ipak, koliko je sad tu dvojbeno, koliko bi birači mogli ipak kazniti HDZ, jer vidjet ćemo je kasnije u našem programu, imamo jedno zanimljivo istraživanje, nisu ljudi baš skloni da se na izbore žuri. Pa ja moram priznati da neovisno o ovoj želji HDZ-a da na izbore ide što prije, nisam sretan sa izborima početkom srpnja. Najprije moram reći da legitimno je pravo vladajuće stranke i vladajuće koalicije u nekim normalnim okolnostima da sebi biraju, naravno u okviru ustavnih i zakonskih okvira, da sebi biraju termin koji im najviše odgovara. I oko toga nema spora, to je u ostalom danas rekao i predsjednik države, i to je tako i u drugim demokratskim političkim poredcima. Ono što je meni sporno, što ovo nisu normalni uvjeti, i osim što ovi izbori moraju omogućiti građanima da izraze i realiziraju svoje biračko pravo, oni pri tome moraju voditi računa da prilikom tog glasovanja, izražavanja biračkog glasa ne ugroze svoje zdravlje. Dakle, imamo dva cilja izbora i ta dva cilja izbora se moraju ostvariti. Meni se čini da izbori u srpnju ne ostavljaju dovoljno vremena Državnom izbornom povjerenstvu
da kvalitetno pripremi te izbore. Reći ću vam, na primjer, politička klasa, parlament, vlada nisu dali širi manevarski prostor državnom izbornom povjerenstvu, što su mogli da su, recimo, uveli dopisno glasanje ili da su odlučili da izbori traju 2 ili čak 3 dana. Tada bi se možda moglo državno izborno povjerenstvo domisliti nekim boljim rješenjima. Međutim, u ovim uvjetima državno izborno povjerenstvo je inače ovih dana najavilo da počinje s pripremama za izbore, ali pazite, izbori u doba virusa su posve drugačiji i veliko je pitanje hoće li se uspjeti osigurati da svi građani koji to žele izraze svoje biračke preferencije. Kako će glasati oni koji su u samoizolaciji? Kako će glasati oni koji su u karanteni? Kako će glasati hrvatski državljani koji nemaju prebivalište u Republici Hrvatskoj nego u nekim drugim državama? Kako će biti organizirana biračka mjesta? Hoće li se mjeriti temperatura? Hoće li biti dovoljno maskica, rukavica? Kako će biti organizirani birački odbori? Kako ćemo zaštititi birače koji su u dobnoj skupini koja je najviše ugrožena, a za koje znamo što je dobro da vole glasati? Sve su to pitanja za koje za sada nemamo odgovora. Netko će možda reći da ima dovoljno vremena da se to sve pripremi. Nisam siguran da se do početka srpnja to može pripremiti. Volio bih da pokaže da su moji strahovi bezrazložni, ali čini mi se da bi se jedan dio građana mogao suočiti s pitanjem, dakle s dilemom, ili ću dati svoj glas na izborima, pa time ugroziti svoje zdravlje, ili ću sačuvati svoje zdravlje, ali onda neću realizirati svoje biračko pravo. Nadam se da će se pokazati, jer vi ste rekli da sve ide u smjeru da imamo izbore početkom srpnja, nadam se da će se pokazati da su moji strahovi bili bezrazložni, da će odaziv biti dobar, jer ako odaziv bude nizak, onda ćemo dugo još pričati o legitimnosti tih izbora. Da, vidimo da što se tiče europske situacije, i Poljska odustala od svojih predsjedničkih izbora, a ovako ostajemo u društvu susjedne Srbije. Oni također već za lipanj planiraju izvanredne parlamentarne izbore. No, vratimo se mi u ovo naše domaće dvorište. Cijene, odnosno s druge strane, imamo naravno i oporbu koja je prije ove korona krize zazivala izbore zbog niza koruptivnih afera koje su nagrizale ovu vladu, klijentalizma za koje ih proziva oporba. Međutim, sada čini se da je i njih pomalo zatekla ta situacija. Oni se jesu brzo prebacili na tu retoriku spremni smo, jesmo. Međutim, nije baš da su oduševljene također ovim srpanjskim izborima. Oni s druge strane isto pozivaju se zapravo na ove zdravstvene razloge, ali činjenica je da su tu neki savezi u nastajanju, s nekima su se dogovorili, s nekima tek razgovor idu. Nije lako organizirati u tim okolnostima ni te dogovore, pogotovo zato što će prije ili kasnije morati biti sastavljene neke liste. Puno je tu posla za tako kratko vrijeme. Tako i nije lako realizirati te koalicijske potencijale, nije lako voditi kampanju u ovim uvjetima, tako da je oporba, naravno ne treba tvrditi da samo HDZ zbog svojih uskih političkih razloga bira sebi termin izbora, naravno da to radi oporba. Oporba želi reći bolje da izbori budu tamo u rujnu i listopadu, dotad će se vidjeti da ekonomska situacija u Hrvatskoj je loša, dotad će građani zaboraviti da je ovaj stožer kojeg je imenovao HDZ relativno dobro se u odnosu na druge države borio sa ovom pandemijom koronavirusa. Dakle, što vrijeme bude više odlazilo, dakle, ti pozitivni rezultati HDZ-a i stožera kojeg se vezuje sad jasno uz HDZ će biti zaboravljeni, ekonomska situacija će se pogoršati i tada su naše šanse za pobjedu na izborima veće. Dakle, jasno je da i oporba kao i HDZ ima svoju kalkulaciju. U svakom slučaju prednosti u ovoj situaciji na strani parlamentarne većine, na strani HDZ-a i sve ide u tom smjeru da ćemo imati izbore početkom srpnja, mada ponavljam, iz nekih razloga demokratskih pravila, meni se činilo da bi parlament trebao zasjedati do 15. srpnja, do tada pripremiti čitav niz, ako treba i promjena zakona, možda i promjena ustava, ali naravno za sada je to sve kasno, kako bi se ti izbori odvijali početkom ili sredinom 9. mjeseca na način da budemo potpuno spremni da se izbori možda moraju provoditi u situacijama kakva je sada ili čak situaciji kada je epidemija virusa malo jača nego sada. Mi smo imali jedan
jedne izbore parlamentarne u doba virusa u Južnoj Koreji. Oni su savršeno pripremljeni, savršeno provedeni. Odaziv na izbore je bio čak 5% veći nego što je bio odaziv na parlamentarne izbore 2016. godine, što znači da dobra priprema može osigurati da građani zadovolje svoja biračka prava i da sačuvaju svoje zdravlje, da ga ne ugroze prilikom glasanja. Sve ide u smjeru da će HDZ te izbore raspisati početkom srpnja. Oporba se sada mora prilagoditi. Neki pregovori su još u tijeku, kako na desnici, desnije od HDZ-a, tako i na ljevici, pa ćemo vidjeti što će od toga stići. Gospodine Šalaj, hvala vam naravno na ovoj analizi za danas i kao što je rekao sam Milanović, pravo taktiziranja je upravo na premijerovoj strani. Ja sam isto moram priznati sigurna da ćemo izbore vidjeti u srpnju pod kakvim okolnostima, veliko je pitanje, ali bit će prilika da to isto tako analiziramo. Hvala vam lijepo na današnjem gostovanju. Hvala vama.